Good afternoon to everybody. My name is Karl Kaser from University of Graz, and I would like to cordially welcome you to this first afternoon session, which will focus on the politics in the Habsburg Balkans, and we have four speakers. Three speakers come from the Croatian Institute for History, so this institute is well represented in this session, and we will proceed according to the program and start with Dr. Zoran Grijak from the Croatian Institute for History. His research and publications focus on the 19th century, as far as I know. And the title of his paper is Conceptions of Statehood and the Restructuring of the Austria-Hungarian Empire in Petitions of the Croat, Muslim, and Serb political elite. Before you start, I would like to remind you to the 15 minutes regulation. Okay, thank you. So please proceed. Ladies and gentlemen and dear colleagues, this lecture is going to be in Croatian. Who is interested, please take the headphones. U ovome prilogu namjera mi je na temelju nepoznatog ili tek fragmentarno istraženog arhivskog gradiva analizirati koncepcije državno-pravnog preustroja Austro-Ugarske monarhije i položaja Bosne i Hercegovine u njezinu sklopu u predstavkama hrvatskih, muslimanskih, odnosno bošnjačkih i srpskih političkih elita tijekom Prvoga svjetskog rata. Na temelju analize njihova sadržaja nastojat će se argumentirati teza da su se spomenute koncepcije uglavnom isključivale, odnosno proturječile jedna drugoj, te da nisu jamčile unutarnju konsolidaciju političkih prilika u Bosni i Hercegovini, što se moglo postići samo kompromisom o najvažnijim pitanjima, među kojima je dominiralo pitanje položaja Bosne i Hercegovine u sklopu državno-pravno preustrojene monarhije nakon rata. Započet ću sa stajalištima hrvatske svjetovne i crkvene elite o naznačenom pitanju. Prethodno je međutim potrebno naglasiti da su u njezinu sklopu postojali divergentni pogledi o modalitetima preustroja monarhije i položaju Bosne i Hercegovine unutar nje, slično kao kod muslimana, za razliku od prilično unisonih pogleda Srba na spomenuti kompleks problema. Razlog tome nalazio se u dubokoj političkoj podjeli koja je u razdoblju od aneksije Bosne i Hercegovine 1908. do proglašenja Ustava i uspostave Sabora za Bosnu i Hercegovinu 1910. zahvatila hrvatsku političku elitu. Naime, vodstvo Hrvatske narodne zajednice, najsnažnije hrvatske političke organizacije, koja na izborima za Sabor Bosne i Hercegovine 1910. uvjerljivo porazila Hrvatsku katoličku udrugu nadbiskupa Štadlera, odustala od pravaškog programa iz 1894. koji je predviđao povezivanje hrvatskih zemalja u koje se ubrala Bosna i Hercegovina na temelju hrvatskog povijesnog i državnog prava u sklopu trijalistički preustrojene monarhije uz oslonac na Beč. Nasuprot tome prihvatilo je program Hrvatsko-srpske koalicije koji je predviđao povezivanje hrvatskih zemalja, ali bez Bosne i Hercegovine, što je bio ustupak Srbima, na temelju narodnog načela u suradnju Hrvata i Srba te oslonac na Budimpeštu. Nastojeći onemogućiti realizaciju programa Hrvatsko-srpske koalicije u Bosni i Hercegovini, vrh bosanski nadbiskup Josip Štadler potaknuo je 1910. osnutak kluba, pravaškog kluba u Sarajevu, u sklopu kojega su uz ugledne Hrvate katolike, tuzlanskog odvjetnika Ivu Pilara,
sarajevskog arhitekta Josipa Mansaša i druge, sudjelovali neki istaknuti muslimani hrvatske nacionalne orijentacije, primjerice Ademaga Mešić. Najveće aktivnosti sučeljavanja predstavnika dviju hrvatskih opcija dogodili su se početkom 1917. kada je lider bivše Hrvatske narodne zajednice Nikola Mandić u dogovoru s vođom Hrvatsko-srpske koalicije i predsjednikom Hrvatskog sabora Bogdanom Medakovićem započeo akciju za obnovom rada Bosansko-Hercegovačkog sabora, raspuštenog carskim reskriptom u veljači 1915. Ta je akcija međutim imala širi kontekst jer je glavna svrha bila stvoriti uvjete za prihvaćanje takozvane svibanjske deklaracije Jugoslavenskog kluba u Bečkom carevinskom vijeću, koja se u to vrijeme već pripremala u hrvatskom i bosansko-hercegovačkom parlamentu, kako bi ona u južnoslavenskim zemljama monarhije dobila legitimitet još za vrijeme Prvog svjetskog rata. Na osnovu podataka o intenzivnim kontaktima jugoslavenski orijentiranih političara iz Bosne i Hercegovine s vođama Hrvatsko-srpske koalicije u Zagrebu, te na temelju informacija o radikalizaciji političkog raspoloženja zastupnika u jugoslavenskom klubu u Bečkom carevinskom vijeću, Austro-Ugarske su vlasti odlučile u Beču organizirati sastanak s predstavnicima bosansko-hercegovačkih Hrvata, Srba i Muslimana kako bi pokušale uskladiti južnoslavenska kretanja u monarhiji s interesima njezina održanja. Iz pisama koje je zemaljski poglavar i zapovjedajući general za Bosnu i Hercegovinu i Dalmaciju Stjepan Sarkotić 14. svibnja 1917. uputio zajedničkom ministru financija Ištvanu Burjanu, doznajemo da su se u Beč radi raspravljanja o južnoslavenskom pitanju namjeravali uputiti ugledni predstavnici Hrvata, Muslimana i Srba Jozo Sunarić, Safet Beg Bašagić, Halid Beg Hrasnica, Hamdija Karamehmedović i Danilo Dimović iz Sarajeva, te Lazar Milić iz Banja Luke. Planirani sastanak po svojoj intenciji bio anticipacija Burjanova plana iz rujna 1917. o oblikovanju kompromisnog južnoslavenskog programa, politički prihvatljivog ne samo za južne Slavene u monarhiji, nego i za vladajuće nacije monarhije. Međutim, ta inicijativa bila unaprijed osuđena na neuspjeh zbog nespremnosti austrijskih Nijemaca i Mađara na bilo kakve konkretnije ustupke kojima bi se provela revizija dualističkog sustava i afirmirala državnost nevladajućih nacija. Zbog istih razloga bili su a priori osuđeni na neuspjeh napori Ive Pilara i Josipa Vancaša koji su u kolovozu 1917. pred carem i kraljem Karlom I. i ministrom Burjanom izložili Štaderov plan trijalističkog preustroja monarhije u kojem bi bila stvorena hrvatska državna jedinica i Pilarov plan oblikovanja subdualističkog sustava u sklopu Ugarske, gdje bi odnosi između Hrvatske i Ugarske bili definirani po sličnom modelu kao što su bili definirani odnosi Austrije-Ugarske na temelju nagodbe, Austro-Ugarske nagodbe iz 1867. Ministar Burjan i zemaljski poglavar Sarkotić nastojali su budno pratiti političke aktivnosti na području Bosne i Hercegovine, napose okolnosti vezane uz višetjedni boravak predsjednika južnoslavenskog kluba u Bečkom carevinskom vijeću Antona Korošca u Sarajevu, u rujnu 1917. u svrhu postizanja konsenzusa političkih predstavnika svih triju nacionalnih i konfesionalnih grupacija o južnoslavenskom političkom programu izloženom u svibanjskoj deklaraciji. Također su veliku pozornost obraćali držanju muslimanske političke elite, jer i njezino opredjeljivanje glede državnopravnog položaja Bosne i Hercegovine u sklopu monarhije moglo postati jezičac na vagi
u složenoj konfiguraciji političkih odnosa u Bosni i Hercegovini. Kod muslimana se uz dominantan udio pristaša autonomističke koncepcije također postojali utjecajni zagovornici južnoslavenskih ideja te manji broj pripadnika mlađe inteligencije koja je pristajala uz pridruživanje Bosne i Hercegovine Hrvatskoj. Autonomističko muslimansko viđenje budućnosti Bosne i Hercegovine u sklopu monarhije najjasnije je predočio šerif Efendija Arnautović u svome memorandumu caru Karlu 17. kolovoza 1917. Arnautovićevi memorandum podjednako kao Pilarov s kojim je vremenski koincidirao također nastao kao odgovor na Svibanjsku deklaraciju. U njemu se zahtjev za autonomnim statusom Bosne i Hercegovine u sklopu monarhije i oštro protivljanje njezinu mogućem pripojenju južnoslavenskom sklopu argumentira povijesnim, kulturološkim, socijalnim razlozima. Priznaje se doduše da u zemljama koje bi trebale postati jedinstvena južnoslavenska država živi, citiram, etnografski dovoljno jedinstven narod, završen citat, čime se aludira na zajedničko južnoslavensko podrijetlo i velike sličnosti u jeziku. Ali se odmah zatim tvrdi da taj narod živi u tri različite države, da ispovjeda tri različite religije i pripada trima različitim kulturama. Tome tvrdi se da obiteljski društveni život Hrvata, Srba i Muslimana ima različit karakter, različite tradicije, različite ambicije, različite ideale. Nasuprot tome navodi se primjer kulturno daleko razvijenije Švicarske, u kojoj žive sasvim različiti narodi, ali ih povezuje snaga zajedničke povijesti i tradicije, te tako njezini Francuzi, Njemci i Italijani ne pokazuju volju priključiti se etnički srodnim nacionalnim državama. U tome se pronalazi svjedočanstvo da su jedinstvo kulture i tradicije snažniji integrativni čimbenik nego jedinstvo jezika i podrijetla. Na temelju iznijetih tvrdnji Arnautović konstatira da bosansko-hercegovački muslimani moraju stupiti protiv južnoslavenskog ujedinjenja, jer bi na kraju zbog brojčane slabosti, zbog navedenih razloga, ali zbog toga jer bi na kraju zbog brojčane slabosti u takvoj državi bili asimilirani. U osvrtu na Arnautovićev memorandum treba upozoriti da se u njemu u cijelosti negira opredjeljenje muslimana za južnoslavensku političku opciju, koja je svoj izraz našla u Svibanjskoj deklaraciji Južnoslavenskog kluba. To međutim proturječi, jer Sarkotićevog izvješća o boravku Korošca u rujnu 1917. upućeno ministru Burjanu jasno proizlazi da je dio muslimanske elite, između ostaloga i Rejsul Ulema Džemaludin Čaušević, prihvatio južnoslavenski program Svibanjske deklaracije. Osim s njim, Korošec je prema informacijama iz Sarkotićeva pisma ministru Burjanu još razgovarao s Derišbegom Miralemom i sa Huseinagić Sejfudinom, prokuristom Islamske banke, i obojica su se izjasnila za južnoslavensku deklaraciju. Glede držanja bosansko-hercegovačkih Srba prema pitanju državno-pravnog preustroja monarhije i položaju Bosne i Hercegovine u njezinu sklopu, može se konstatirati da su bila, za razliku od stajališta Hrvata i muslimana, vrlo homogena. Uz održavanje kontakata s predstavnicima hrvatsko-srpske koalicije u Hrvatskoj i političkim čimbenicima u Kraljevini Srbiji, najvećim dijelom su podržali južnoslavenski program Svibanjske deklaracije i bili spremni na njemu surađivati s Hrvatima i muslimanima, držeći pritom da bi južnoslavenska opcija u slučaju destrukcije monarhije, koja je bila sve izglednija, mogla biti važna pretpostavka budućeg povezivanja južnoslavenskih zemalja monarhije s Kraljevinom Srbijom. U tom smislu treba shvatiti i riječi nadbiskupa Štadlera, koji u rujnu 1917. izrekao zemaljskom poglavaru Sarkotiću da Svibanjska deklaracija primarno služi državnim ciljevima Kraljevine Srbije, a ne interesima južnoslavenske državne zajednice u sklopu ili izvan monarhije, za koji se programski deklarativno zauzimala.
S tim u vezi Štade da posebice opasnom smatra u suradnju bosansko-hercegovačkih Hrvata i Srba na realizaciji programa Svibanjske deklaracije. Te zatražio preko Burjana da se Jozi Sunariću i Danilu Dimoviću onemogući audijencija koju su zatražili na Bečkom dvoru. O Štadlerovom dobroj informiranosti glede planova dvojice spomenutih političara svjedočilo je jedno tajno izvješće policijske uprave iz Sarajeva od 11. srpnja 1917. u kojem je kao zagovornik ideja izloženih u Svibanjskoj deklaraciji posebice apostrofiran Dimović, a među njegovim hrvatskim pristašama Jozo Suranić. Upozorava se da je Dimović prošlog mjeseca boravio u Beču gdje se družio sa zastupnicima Južnoslavenskog kluba i navodno potpuno poistovjetio s njihovim nastojanjima. Posebice se naglašava činjenica da Dimović revno nastoji oko toga da se u Bosni i Hercegovini ponovno počnu priznavati ustavne norme i počne zasjedati sabor. Iz ovoga izvješća i drugih dokumenata austrougarskih vlasti iz 1917. i 18. koje se odnose na Dimovića, razvidno je da su austrougarske vlasti smatrale, da su ga smatrale ne samo najutjecajnijim srpskim političarom, nego i najutjecajnijim promicateljem programa Svibanjske deklaracije u Bosni i Hercegovini, te da su bosansko-hercegovački Srbi preuzeli od Hrvata vodstvo u propagiranju južnoslavenskog programa, usmjeravajući ga prema zauzimanju za oblikovanje južnoslavenske države na ruševinama monarhije, odnosno na povezivanje sa Kraljevinom Srbijom. Za analizu političkih stajališta bosansko-hercegovačkih Srba potkraj Prvog svjetskog rata posebice je važan memorandum Vojislava Šole, mostarskog veletrgovca, bivšeg potpredsjednika bosansko-hercegovačkog sabora, predanog Ištvanu Tisi, zajedničkom ministru financija u Sarajevu 21. rujna 1918. U njemu se odlučno odbijalo priključenje Ugarskoj, na čemu su tijekom Prvog svjetskog rata nastojali Mađari, te se zahtijevalo rješenje bosanskog pitanja na temelju prava na narodno samoodređenje u okviru sveukupnog južnoslavenskog pitanja. Činjenicu da se u spomenutom memorandumu u sklopu rješenja južnoslavenskog pitanja uopće nije spominjao okvir monarhije, a da se formulacija sveukupni aspekt rješenja južnoslavenskog pitanja lako mogla dovesti u vezu s nastojanjima da se spomenuto južnoslavensko ujedinjenje provede izvan sklopa monarhije, ti se ocijenio kao skandalozan i veleizdajnički čin, odnosno kao akt južnoslavenskog separatizma, te na vrlo buran način prekinuo audijenciju. I sada slijedi zaključak. Ukoliko imamo u vidu činjenice izložene ovom prilogu vezane uz držanje svjetovnih i crkvenih elita triju bosansko-hercegovačkih nacionalnih i konfesionalnih zajednica prema problemu održanja monarhije i njezinoj državno-pravnoj rekonstrukciji nakon Prvog svjetskog rata, razvidno je da su unatoč tome što je južnoslavenska opcija potkraj rata među Hrvatima i Srbima odnijela prevlast, stajališta o održanju monarhije i problemu njezine rekonstrukcije i nadalje bila vrlo divergentna. Pritom treba upozoriti da su i Hrvati i Srbi i južnoslavenski orijentirani muslimani opciju južnoslavenskog povezivanja shvaćali na vrlo različit način, ponajprije zahvaljujući nedorečenosti i netransparentnosti političke artikulacije južnoslavenskog programa, što će od samoga početka stvaranja kraljevstva SHS postati izvor različitih interpretacija i kamen spoticanja u međunacionalnim, međukonfesionalnim odnosima na području kraljevine, a napose u Bosni i Hercegovini kao susretištu triju etnokulturnih, vjerskih i nacionalnih paradigmi. Zahvaljujem na pozornosti. Thank you very much for your very substantial contribution on the complex situation that emerged in the course of the Great War between Zagreb, Sarajevo and Vienna, and with regard to the South Slavic question and South Slavic program.
Our next speaker is Dr. Stjepan Matković. He's a colleague of Dr. Grijak at the Croatian Institute for History, and I think his paper will fit perfectly to his colleague's paper. It is called Croatian Political Evolutions and the Sarajevo Assassination. Thank you very much, Karl. Ja ću također govoriti na hrvatskom jeziku. Pokušat ću vam ponuditi jedan sintetički pregled situacije u hrvatskoj politici uoči izbijanja Prvog svjetskog rata. Početak Prvog svjetskog rata obilježio je zapravo završnu točku evolucije znatnog dijela hrvatske politike, koja se mogla izravnije pratiti od početka 20. stoljeća preko pokretanja politike novog kursa, formiranja hrvatsko-srpske koalicije i uvođenja komesarijata, čime je u stvari bio samo označen nastavak izražavanja velikih frustracija zbog neispunjenja vlastitih nacionalnih ambicija za većom samostalnošću koje su novim okolnostima zadobili zaoštrenije sadržaje. Duboko nezadovoljstvo s provedbom znatnih dijelova dualističkog ustrojstva i hrvatsko-ugarske nagodbe, na pose onih, što je važno naglasiti, ekonomskog sadržaja, bili su stalni predmet javnih rasprava. Premda su pokazatelji uoči rata bili povoljni iz ekonomskog kuta gledanja, zahtjev za većom gospodarsko-financijskom neovisnošću i prevladavanjem asimetrične raspodjele nadležnosti bio je neizostavni dio nacionalne politike, bez obzira na stranačke pripadnosti, jer se smatralo da se jedno na taj način moglo smanjiti gospodarsko zaostajanje za razvijenijim dijelovima Ugarske, kao i drugim prosperitetnim dijelovima Srednje Europe. Tu se dakako isticao još možda više primjer zbivanja u političkom životu, odnosno nepovoljnog položaja na istočnoj Jadranskoj obali, u Dalmaciji pa i u Istri, pod austrijskom upravom, gdje su uz referentno nacionalno pitanje, tradicionalni oblici privređivanja, tržišno-prometna ograničenost i različiti vanjsko-trgovački aranžmani monarhije bili podloga za optuživanje središnjih državnih vlasti o zanemarivanju spomenutih područja. Navedeni primjeri dominantnih tema o kojima se neprestano raspravljalo poticali su stalno preispitivanje održivosti dualizma, izražavala nakanu ostvarenja što samostalnih političkog položaja u različitim varijantama. Pri tome su se rješenja tražila u rasponu od legitimnog pravca koji je podrazumijevao poštivanje austro-ugarskog okvira do radikalnih promišljanja koja su polazila od gledišta da se zadovoljavanje nacionalnih potreba mogu ostvariti jedino slomom monarhije. U prvom su slučaju vodeći predstavnici parlamentarnih ili saborskih stranaka zadržavali kritiku prema raspodjeli moći, tražili odgovore na području reformi unutarnjeg uređenja, dok su u drugome, ovom sklonijem revolucionarnom duhu, eksponenti tih manje utjecajnih, ali glasnih skupina sve otvorenije zagovarali primjenu radikalnih načela i okretali oči izvan monarhije, smatrajući da je ona sama po sebi anakrona i izgubljena pred naletima načela narodnog suvereniteta i potrebe za demokratizacijom društva. Realno sagledavajući kretanja i postupke pretežitog dijela političkih protagonista, može se zaključiti da je do Sarajevskog atentata i druge polovice rata prevladavala opcija traženja gotovo isključivo u sklopu dvojne monarhije. Dapače, čak je poslije ulaska Kraljevine Italije u Prvi svjetski rat ojačano stanovište da je opstanak Austro-Ugarske najučinkovitija zaštita od teritorijalnih aspiracija preko Jadranskog sustava, susjeda. Ali da kako tijek rata pridonio je bržoj evoluciji politike. Tu se sad pojavljuje i to pitanje južnoslavenske povezanosti koja ima svoju predpovijest, tradiciju još od revolucionarne 1848. pa sve do početka 20. stoljeća, ali sa intencijom da se potiče jedna vrsta kulturne akcije koja je, kako se to znalo naglašavati, računala na jedinstveno tržište ideje i razmjenu iskustva između svih južnih Slavena, uključujući onih izvan okvira monarhije.
E sad, ta razdjelnica u svakom slučaju trebala bi biti vezana uz dinastičku promjenu vlasti u Kraljevini Srbiji i pojavom politike novoga kursa na hrvatskoj javnoj sceni, dakle identično 1903. godine, kada se zamjećuju te ozbiljne promjene koje u konačnici idu za političkim, ne više samo kulturnim povezivanjima, i to prije svega na načelu narodnog jedinstva Hrvata i Srba, dakle to bi bila okosnica. I pri čemu je Beograd počeo simbolizirati južnoslavenski Pijemont koji predvodi proces ujedinjenja. To je naročito došlo do izražaja za vrijeme i poslije trijumfa srpske strane u balkanskim ratovima. No, s druge strane, iz sastava političkih i intelektualnih predstavnika u hrvatskim zemljama bilo je jasno da velik dio zauzimaju oni koji su i odbijali savezništvo sa Srbijom, protivili se oznaci jugoslavenskog identiteta ili su prema njemu bili iznimno ravnodušni. Tako da opet možemo da zaključiti da uoči samoga rata politički krajolik ili pejsaž je bio u znatnoj mjeri ideološki podijeljen, nije bio homogen, dapače bio je kolebljiv u pogledu same nacionalne ideje, što je onda i vodilo prema različitim rješenjima o kojima je nešto i moj prethodnik govorio. E sad konkretnije o tim političkim predstavnicima. Nakon propasti politike komisarijata u Banskoj Hrvatskoj, koji je svjedočio potrebama uvođenja izvan institucionalnih rješenja po mjeri nagodbenog zakona, tražio se odgovarajući oblik normalizacije odnosa između parlamentarno najjače skupine Hrvatsko-srpske koalicije i ugarskog ministra predsjednika Ištvana Tise, simbola ugarske politike, stvarnog simbola. I postignuti međunarodni sporazum, međusobni sporazum tih dvaju protagonista koji je osigurao povratak ustavnog stanja u oči rata. Tisa je pokazao namjeru da se saniraju određene razlike u koloni trenje, pod navodnicima, unutar iste državne zajednice. Sa strane vodstva koalicije, koje je shvatilo da se hrvatsko pitanje, pa možemo reći južnoslavensku u sklopu monarhiju, zadanim okolnostima može rješavati ponajprije u sklopu ugarske politike, tražila se za uzvrat provedba slobodnih parlamentarnih izbora i ukidanje nepopularne željezničke pragmatike jednog zakona koji se ticao prometne politike. Na taj način Hrvatsko-srpska koalicija vodila politiku sporazumaštva koji je osigurao da preuzme dio hrvatske zemaljske uprave u skladu s autonomijom pod svoje kormilo, a da istodobno potisne u stranu stare unioniste, dakle onaj dio hrvatske politike koji se striktno vezivu uz Mađare, pa i ostale relevantne stranke. Tu treba isto reći da su i ostvareni neki opipljivi pomaci u takoj oportunističkoj politici, kao što je bilo i formiranje posebnog odjela departmana unutar zemaljske vlade za narodno gospodarstvo, čime je proširen ipak krug autonomije. Heterogenost koalicije pak ukazivala je na kombinacije hrvatskog, srpskog i južnoslavenskog identiteta. Premda su naknadni historiografski kanoni ukazivali na anticipaciju jugoslavenske države, ipak nas izvorni dokumenti upućuju na ocjenu da je vodstvo koalicije polazilo od činjenice da Austro-Ugarska bila još uvijek snažna zajednica, tako da ono nije osjećalo zov da bude barjaktarom nekog oblika jugoslavenske ideologije na njenim ruševinama, pa su u tom smislu distanciralo od revolucionarne prakse. I tek će naknadno kasnije pred licem povijesti naglašavati svoju priraslost, vezanost ideji narodnog jedinstva kao kamenu temeljcu u predhistoriji postanka jugoslavenske države. U takvim okolnostima srpski dio koalicije imao jedno drugačije viđenje vođenja svoje politike i, kao što znamo, usuglasio je svoje držanje s gledištima vodstva srpske vlade, o čemu je svjedočila predratna misija njihovih predstavnika koji su prigodom boravka u Beogradu dobili naputak, po kojem je glavna zadaća koalicije bila da bude na vlasti, čeka oporavak Srbije od napora balkanskih ratova i promatra daljni razvoj situacije. Usporedo sa konsolidacijom koalicije,
u unutarnjoj politici dolazi do trajnog raskola u redovima tradicionalno popularne, možda najpopularnije stranke, stranke prava, koji je u velikoj mjeri pridonio slabosti one komponente u hrvatskim zemljama koja se zalagala za primjenu hrvatskog državnog prava i tome odbacivala političke vrijednosti južnoslavenske ideje, smatrajući da se nacionalni interesi mogu i trebaju riješiti upravo u sklopu Austro-Ugarske. I to prvenstveno u dogovoru sa bečkim krugovima moći kao jedinim realnim saveznicima u pokušajima reformi dualizma. Ali dakako uz napomenu da su održavani kontakti sa vodećim mađarskim državnicima Tisom i kasnije Vekerleom. E, ti pravaši su bili fragmentirani, možda su sad tu najvažniji istaknuti ulogu kontroverznog Josipa Franka, koji upravo sa aneksijskom krizom 908. uspostavlja prisne kontakte sa ministrom vanjskih poslova Erentalom, koji je pak htio tada osigurati monarhiji prestiž među europskim velesilama. Zatim je Frank imao vrlo intenzivne veze s visokim vojnim krugovima i njihovim eksponentima poput generala Offenberga, koji kasnije obavljao visoku vojnu dužnost u Sarajevu. A poznati su nam i njegovi kontakti sa načelnikom vojske Konradom von Hetzendorfom. S obzirom da Erenthal, premda je bio ministar vanjskih poslova, zadirao i na područje unutarnje politike svojim potezima, smatrajući da se unutarnjom reorganizacijom može osnažiti prestiž monarhije, pri tome djelomično izići u susret hrvatskoj strani zbog njenog značaja u južnoslavenskom pitanju u sklopu monarhije i vidljive lojalnosti prema dinastiji, vidjela se ozbiljna prigoda da se diskreditiraju pokušaj političkih rješenja u dogovoru sa Habsburškim Srbima i da se riješi problem Bosne i Hercegovine u hrvatskom interesu. Dakako, taj dio političara probečke orijentacije čvrsto je vjerovao da je i politika budućeg vladara Franje Ferdinanda ona koja može ići u prilog hrvatske integracije i postizanju veće neovisnosti prema mađarskoj strani, pa su se neki od njih povezali s tim takozvanim Belvedere krugom i vojnom kancelarijom prestolonasljednika. Međutim, svi ti pokušaji uspostave čvršćih veza nisu od stranke prave učinili skupinu koja bi mogla vladati u Hrvatskoj i ona je u svim kombinacijama ostala po strani ili je, kako je sama smatrana, bila izigrana, što govori način provedbe aneksije, ishodi veleizdajničkog procesa u Zagrebu, pa i Fridungovog u Beču, koji su ukazali na stvarni položaj pravaša. Ovdje bih samo još napomenuo da u sklopu tih frankovačkih koncepcija o reformama glavno mjesto u stvari ide u prilog ideje federalizacije koja do tada uopće nije bila poznata toliko u pravaškoj tradiciji, a u nekim prigodama i u formi trijalizma koji pak ipak je bio originalno ideja koja se lansirala iz Beča, dakle ne jedna originalna ideja Hrvata. Dakle, tu se polazilo od jedne proste kombinacije, da cjelokupno južnoslavensko područje monarhije ima 7 milijuna stanovnika i da bi ta jedinica bilo čak i u nekim kombinacijama pod južnoslavenskim imenom, mogla čak dugoročno privući i na svoju stranu možda i Srbiju pa i Crnu Goru. Na području političke akcije uoči Prvog svjetskog rata najvidljivija je oznaka korijenitih promjena u pojavi novih idejnih strujanja koja su nastojala radikalizirati javnu scenu. Već se puno pričalo i o toj mladoj Bosni. U Hrvatskoj je postala jedna studentska organizacija Mlada Hrvatska. Poznato je da je izvršen niz atentata, dakle i prije Sarajeva, pa je poznat naročito onaj atentat bosanskog Hrvata Luke Jukića na komesara Cuvaja. Zatim jednog povratnika iz američkog iseljeništva na baruna Skerlica i drugih incidenata koji su samo pokazali da pripadnici dijela, to napominjem, dakle ne generaliziram, nacionalističke omladine više nisu bili zadovoljni raspravama o estetskim načelima, o socijalnom progresu, o propitivanju uloge crkve u modernom društvu, o pregovaranjima,
nego su se jednostavno zalagali sad za primjenu revolucionarnih metoda borbe, jer su jedino na taj način imali mogućnost ostvarenja svojih ciljeva. I tu polako dolazimo do primjene tih terorističkih postupaka mladih nacionalista. Međutim, ta skupina nije praćena nekakvom masovnom potporom, nije bilo nekih studentskih štrajkova ili demonstracija koja bi to podržale masovno, nego je bila riječ o djelovanju manjih konspirativnih skupina. Isto tako vidljivo je da mnogi od tih pripadnika radikalne omladine, bez obzira da li je riječ o Srbima ili Hrvatima iz Banske Hrvatske, ipak svoje nadahnuće uporišta traže u Beogradu, jer su svi oni ostavili svoje memoarske zapise i govore o svom iskustvu i o svojem ushićenju koje su doživjeli u Beogradu i govore najviše o tom gostoprimstvu. Sam početak rata omogućuje stvaranje novog odnosa snaga i položio kamen temeljac za stvaranje prve Jugoslavije. I tu se susrećemo sa Jugoslavenskim odborom, radom političke emigracije, međutim i on isto tako nije bio masovan. Riječ je o malom, relativno dosta malom broju istaknutih predratnih političara koji su otišli u emigraciju, koji su obilazili državnike iz redova Antante i tražili financijsku pomoć za svoju političku misiju izgradnju južnoslavenske države na ruševinama Austro-Ugarske i suradnji sa vladom Kraljevine Srbije, koja je u početku i financirala rad Jugoslavenskog odbora, koji uz to nije imao ni svoj legitimitet, pravi legitimitet, ni međunarodni, ni unutarnji, za zastupanje svih južnoslavenskih naroda u Austro-Ugarskoj. Konačno i ta povijest Jugoslavenskog odbora potvrđuje njegovu ideološku heterogenost i podjele u pristupu rješavanja nacionalnog pitanja. Historiografija još i u doba komunizma puno ukazivala na napete odnose između Jugoslavenskog odbora, srpske vlade, isto tako te skupine nacionalne omladine koja je djelovala u Jugoslavenskom odboru i nije se slagala sa starijima. S druge strane, predstavnici hrvatske politike u domovini i dalje su od sarajevskog atentata i obnove rada sabora. Dakle, sabor de facto ide i jure zasjeda od 1915. od ljeta 1915. pa sve tamo do osnivanja Narodnog vijeća, zastupaju parlamentarno ustavno rješenje u sklopu monarhije. Koalicija je tražila način da se odnosi s Ugarskom harmoniziraju na osnovi zajedničkih interesa i nagodbenog zakona. A to je, ja mislim, svima jasno da su nastojali ograničiti primjeru represivnih postupaka i tu su ponovo računali na podršku ugarske strane radi ograničenja uloga vojnih faktora koje su na neki način više izražavali interese pojedinih već navedenih bečkih krugova. Tek je približavanje kraja rata otvorilo vrata temeljitim promjenama, gledajući, odnosno analizirajući javne nastupe, pri čemu se kao prekretnica pojavljuje upravo spomenuta svibanjska deklaracija kao izjava zastupnika u Bečkom carinskom vijeću kojom se zagovara ujedinjenje svih južnoslavenskih naroda monarhije, ali se i naznačava tendencija stvaranja jugoslavenskog pokreta koje konačno rješenje potraži upravo izvan njegovog okvira. Od tada je pojedini političari iz redova Hrvatsko-Srpske koalicije napuštaju njene redove i bez uvijanja izjavljuju da se interesi Juga monarhije mogu stvariti izvan dualizma i veza sa vladajućom dinastijom. Došlo je vrijeme kad su se odbacile kompromisne formulacije. A u novom grupiranju političkih snaga u prvi red je istaknuto jugoslavensko pitanje koje je vodilo prema raskidu državno-pravnih odnosa s Austrijom i Ugarskom, čime su bile bespovratno pokidane višestoljetne poveznice sa monarhijom, dinastijom, a o tome ćemo sigurno puno više govoriti za 4 godine. Puno vam hvala, hvala na pozornosti. Thank you very much. Thank you for your profound analysis and discussion of the various political options that emerged in Croatia in the course of the Great War. There was no homogeneous attitude towards the future solution for Croatia: trialism, federalism, Yugoslav solution,
There was this antagonism between revolutionary youth and the political establishment. So, from Croatia, now we will move to the situation in Bosnia. And Dr. Adnan Jahić will guide us through the complex situation in Bosnia. He is historian of contemporary history of Bosnia at the Faculty of Humanities at the University of Tuzla. So please. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Chairman. Dame I gospodo, ja vas sve srdačno pozdravljam. Ja sam svoj rad naslovio sa iz bosansko-hercegovačke politike u Prvom svjetskom ratu, nestanak Ujedinjene muslimanske organizacije i uspon pod znacima navoda neznatnih i neozbiljnih elemenata. Ovaj rad je također mogao nositi naslov kako su procjene u pogledu ishoda Prvog svjetskog rata posredovale u usponu nove političke elite u Bošnjaka. Počet ću sa nekoliko uvodnih napomena. Dakle, političku aktivnost bosansko-hercegovačkih muslimana Bošnjaka u uslovima Prvog svjetskog rata karakterizirale su iz saborskog razdoblja naslijeđene interesno-personalne razlike i odsustvo zajedničkih odgovora na izazove koje su donosili političko-nacionalni zapleti i događaje. Šerif Arnautović, o kojem je ovdje već dijelom bilo riječi, personalizirao je političku orijentaciju blisku austrougarskim vlastima, demonstrirajući spremnost na ustupke i nagodbe u funkciji glavnih ciljeva Ujedinjene muslimanske organizacije. Sa druge strane je stajala omanja skupina na čelu sa Derviš Begom Miralemom, koja je u saborskom vremenu bila na pozicijama nastavka, po znacima navoda, autentične politike muslimanske narodne organizacije u smislu prije svega otvorenosti za saradnju sa srpskim političkim predstavnicima. Političko-stranački mozaik je upotpunjavala grupa koja je vukla svoj korijen iz nekadašnje muslimanske napredne stranke, a čije su istaknute ličnosti bili dr. Halid Beg Hrasnica i dr. Mehmed Spaho. Ovdje je bitno istaknuti da nijedna od ovih spomenutih skupina u uslovima rata nije funkcionirala kao kompaktna stranka. Naime, raspuštanjem Bosansko-hercegovačkog sabora i zamiranjem političkog života u Bosni i Hercegovini, stranački rad je ustupio mjesto individualnom političkom angažmanu, što je sužavalo društvenu osnovu učešća muslimana Bošnjaka u tokovima rješavanja jugoslavenskog pitanja, uključujući redefiniranje državnopravnog položaja Bosne i Hercegovine. Personalizacija stranačke djelatnosti, vrijeme je pokazalo, najviše je zapravo štetila najjačoj stranci saborskog vremena, Ujedinjenoj muslimanskoj organizaciji, koja se Arnautovićevim političkim stavovima odsudno vezala za austro-ugarski režim i time prepustila u osvit jugoslavenske države javni politički prostor marginalnoj skupini na čelu sa doktorom Mehmedom Spahom, kao i pojedincima koji su se naslanjali na političko-nacionalno nasljeđe Đikićeve samouprave. Ovakav politički razvoj je doveo do svojevrsnog, ja bih rekao, diskontinuiteta u bošnjačkoj politici, presudno odredio unutar bošnjačke političko-društvene odnose u narednih četvrt stoljeća. Kratka hronologija. U ljeto 1917. regionalna politička kretanja i teški uslovi života iznijeli su na površinu gledišta
bošnjačkih muslimanskih prvaka o glavnim pitanjima političke i socijalne stvarnosti Bosne i Hercegovine. Politička elita dvojbene legitimnosti koju su personificirali Arnautović i Bašagić negativno je ocijenila sadržaj intencije majske deklaracije Jugoslavenskog kluba umjerene jugoslavenske opcije koja je, kako je poznato, predviđala ujedinjenje svih zemalja u Austro-Ugarskoj gdje žive Slovenci, Hrvati i Srbi u jedno samostalno, slobodno i na demokratskoj podlozi osnovano državno tijelo pod žezlom Habsburško-Lorenske dinastije. Vodeći bošnjački političari, umjesto saradnje sa predsjednikom jugoslavenskog kluba doktorom Antonom Korošcem, odlučili su se za samostalnu akciju. Tako list Neues Wiener Tagblatt piše 9. augusta 1917. da je jugoslavenski klub, pored doktora Dimovića i doktora Sunarića, pozvao na sjednicu u Beč i muslimanske političare iz Bosne i Hercegovine, ali se oni nisu, kaže, odazvali pozivu. Citat. Oni su se ovih dana sastali u Sarajevu povodom vijećanja tokom kojega su se u potpunosti izjasnili za autonomiju Bosne i Hercegovine, a protiv priključenja ostalim južnoslavenskim zemljama. Osim toga je i odlučeno da se u Beč i Budimpeštu pošalje delegacija koja će u određenim pitanjima zastupati želje i zahtjeve muslimana u Bosni i Hercegovini, završen citat. Ovaj korak je, tako reći, bio presudan u udaljavanju bošnjačkih prvaka okupljenih oko programa Ujedinjene muslimanske organizacije od političke aktivnosti sa jugoslavenskim predznakom. Neskloni jugoslavenskoj ideji, zašto su oni imali određene razloge, pokušali su, dakle, dobiti podršku za svoje ciljeve od čelnih ljudi monarhije. Bašagić i Arnautović su otputovali u Beč, gdje je 9. augusta 1917. primio zajednički ministar financija Ištvan Burjan. Tim povodom ministar Burjan je kratko zabilježio u svoj dnevnik, citat, Bašagić i šerif Arnautović kod mene, oni također žele sazivanje sabora, ali im ne treba jugoslovenska država, žele obligatorno otkupljivanje kmetova, zatvoren citat. 8 dana kasnije Bašagić i Arnautović su bili u audijenciji kod cara Karla, prilikom koje je Arnautović predao caru poduži memorandum koji je sadržavao Arnautovićeve lične poglede na položaj Bosne i Hercegovine u kontekstu prijedloga za preuređenje monarhije, kao i na druga pitanja iz bosansko-hercegovačkog političko-društvenog i ekonomsko-socijalnog života. Arnautovićev i Bašagićev put u Beč i Budimpeštu, memorandum zagonetnog sadržaja te propratne izjave u Pester Lloydu i Obzoru izazvale su živo zanimanje bosansko-hercegovačke i hrvatske javnosti, naročito pobornika majske deklaracije i ideje ujedinjenja hrvatskih zemalja pod kojim se ovdje podrazumijevala i Bosna i Hercegovina. Njima je naime naširoko otvoren prostor u sarajevskom hrvatskom dnevniku ponajprije u smislu kritike i osude Arnautovićevi tvrdnji o autonomiji Bosne i Hercegovine izvan južnoslavenskog državnog okvira kao jedinom načinu opstanka i zaštite bosansko-hercegovačkih muslimana kao posebne i ravnopravne zajednice. Naročitom pritisku bio izložen dr. Saferbek Bašagić, od kojeg se tražilo da se izjasni stoji li iza Arnautovićevi stavova. Bašagić je konačno 3. septembra 1917. izašao sa gledištem kojim se pomjerio od pozicije zabilježene u Burjanovom dnevniku i koja je predstavljala kompromis između jugoslavenskog i bosansko-autonomističkog programa. Naime, on je izjavio da bi ujedinjenje jugoslavenskih zemalja bez Srbije i Crne Gore u okviru Habsburške monarhije s pokrajinskim autonomijama i saborima, citat, bilo jedino racionalno rješenje jugoslavenskog problema uopće i bosansko-hercegovačkog državno-pravnog pitanja na pose, zatvoren citat. Objasnio je da se Bosna i Hercegovina ni za čiju ljubav neće odreći svog sabora i autonomije. Međutim, šerif Arnautović ipak
nije bio uvjeren u ostvarivost ideje o autonomiji Bosne i Hercegovine unutar Austro-Ugarske monarhije, pa je on kasnije u 1918. godini dopunio svoj prijedlog alternativom, a to je autonomija Bosne i Hercegovine u sastavu Ugarske kao rješenje kojim bi se, kako je smatrao, zaštitili prava i interesi bosansko-hercegovačkih muslimana. Valja reći da ovo opredjeljenje nije bilo bez oslonca u raspoloženju muslimanskih masa, u što se mogao uvjeriti zemaljski poglavar Sarkotić. U svom izvještaju za potrebe zajedničkog ministarstva financija od 22. jula 1918. Sarkotić je naveo da bi muslimanski element uslijed težnje za autonomijom Bosne i Hercegovine i njegove vjerske osjetljivosti pretpostavio priključenje Bosne i Hercegovine Ugarskoj uz osiguranu autonomiju svakoj drugoj kombinaciji. Arnautović koji je nakon propasti Habsburgske monarhije, to je bitno istaknuti, svoje to pro-ugarsko gledište pravdao krivom procjenom u pogledu ishoda rata, na isti ovaj način je objasnio svoj prijedlog nakon posjete grofa Tise Bosni i Hercegovini u drugoj polovini septembra 1918. Naime, on je podvukao da muslimani Bosne i Hercegovine, kako kaže, kompaktno stoje na stajalištu da se njihovoj domovini osigura potpuna autonomija pod Habsburgskim gospodstvom, jer oni samo u takvom rješenju, kaže, vide uslove svog opstanka, dok bi u svakom, kako kaže, izravnom pripojenju njihov opstanak bio ugrožen. Pa ipak, kaže on, ako velike političke okolnosti i važni interni problemi monarhije ne dopuštaju da Bosna i Hercegovina dobije potpunu autonomiju, Bosnu i Hercegovinu treba prisajediniti Kraljevini Ugarskoj, u kojoj bi ona imala, kako kaže, što širu autonomiju sa svojim pokrajinskim saborom, vladom i posebnom upravom. U takvom sklopu muslimani bi mogli lakše gledati u budućnost, jer je muslimana 1/3, a pravoslavni katolika 2, pa kaže on, ne bi se moglo olako preko nas tada prelaziti. Prema jednom zanimljivom kasnijem navodu iz 1931. A u razgovoru sa grofom Tisom Arnautović je svoju poziciju izrazio riječima, citiram, da će prvog srpskog vojnika koji dođe u Sarajevo ubiti, a onda sam sebe na šeher Čehajnoj Čupriji, zatvoren citat. Premda je zemaljski poglavar Sarkotić u svojim izvještajima često ukazivao na grupu Esada Efendije Kulovića, bivšeg sarajevskog gradonačelnika, kao konstruktivnu alternativu naspram za državne zamisli nepodesne Ujedinjene muslimanske organizacije ili šerif partaj, kako se ona često nazivala, upravo su se iz Kulovićevog političko-stranačkog kruga zapravo pojavili tokom 1918. aktivni zagovornici južnoslavenskog državnog jedinstva, što će presudno odrediti unutar bošnjačke političke odnose u narednih četvrt stoljeća. Dr. Halid Beg Hrasnica i dr. Mehmed Spaho nisu imali podršku širim muslimanskim masama, ali, valja reći, jesu imali taj osjećaj za političku realnost. Pred grofom Tisom oni su se nedvosmisleno izjasnili za jugoslavensku ideju, međutim nisu potpisali memorandum kojeg su Tisi uručili jugoslavenski orijentirani srpski hrvatski političari, o čemu je govorio kolega Grijak. Kad je pripremni odbor Narodnog vijeća SHS u Zagrebu nejasno poručio Vojislavu Šoli i Joze Sunariću da se u pogledu zastupljenosti muslimana na konstituirajućoj sjednici Narodnog vijeća Srbi i Hrvati sporazume s njima između sebe po znacima navoda, to je praktično značilo otvaranje vrata onim muslimanima koji su bili spremni prihvatiti ideju južnoslavenskog ujedinjenja i uključiti se u već započete aktivnosti s jugoslavenskim predznakom. 6 muslimana je demonstriralo tu spremnost: dr. Mehmet Spaho, dr. Halid Beg Hrasnica, Zija Riza Efendić, dr. Mehmet Beg Zečević, dr. Mustafa Denišlić i Hivzi Efendija Muftić. Oni su naime sredinom oktobra 1918. potpisali izjavu kojom su prihvatili načela Zagrebačke rezolucije iz marta 1918. u smislu bezuvjetnog narodnog, pod znacima navoda, samoodređenja i ujedinjenja svega naroda Srba,
Hrvata i Slovenaca u nezavisnu na demokratskim temeljima izgrađenu narodnu državu. Treba reći da pozadina ove izjave, barem koliko je meni poznato, nije sasvim jasna, jer ako se radilo o preduslovu ovih ljudi, u preduslovu ulaska u Narodno vijeće, onda se postavlja pitanje zašto tu istu izjavu nije potpisao i Hamid Svrzo, koji je ušao i u plenum i u središnji odbor Narodnog vijeća SAS, a nikakvu izjavu nije potpisao. No, ishod je svejedno podrazumijevao obrat i afirmaciju heterogene skupine političkih i javnih ličnosti neznatnog legitimiteta u širim muslimanskim masama. Muslimani u Narodnom vijeću pripadali su prije rata političko-društvenim grupama čiji je rad bio obilježen međusobnim sukobima i neslaganjem, po najprije u pogledu nacionalnog pitanja. Na kraju rata našli su se na istom zadatku Hrasnica Spaho i Riza Efendić, članovi pristaše iz prohrvatskih naprednjaka nastale muslimanske samostalne stranke, zajedno sa Svrzom, Čemalovićem i Bašićem, istaknutim zagovornicima srpske nacionalne ideje među muslimanima i nastavljačima pravca kojeg su zastupali mostarski Musavat i Đikićeva samouprava. Sa jedne dakle strane Spaho, koji je za lojalan stav prema Austro-Ugarskoj u maju 1918. dobio orden cara Franje sa viteškim krstom, a sa druge Svrzo, koji je zbog svojih političkih uvjerenja ležao u aratskoj tamnici. Ubrzo nakon stvaranja kraljevstva SAS, krhko jedinstvo bošnjačkih prvaka jugoslavenske orijentacije, okupljenih u organima vlasti privremene države, ustupit će mjesto novim političko-stranačkim podvajanjima. Šerif Arnautović istovremeno teško je trpio guranje na marginu bošnjačkih političkih tokova, pa se postarao da o njegovim pogledima na bosansku politiku bude upoznat Nikola Pašić, koji je naime u kasnim satima 7. decembra 1918. došao u Sarajevo. U kritički intoniranoj predstavci Arnautović je naveo kako je u Sarajevu sastavljeno takozvano Narodnog vijeće bez učestvovanja sabora uopće, a naročito, kaže, bez nas muslimana. Bosansko-hercegovački sabor i saborski poslanici nisu se, kaže, ni pitali, citat, nego se sastalo nekoliko gospode koja su sami sebe imenovali članovima Narodnog vijeća, jer Nautović ovdje svuda Narodno vijeće po znak navoda stavlja. Što se tiče muslimana, objašnjava Nautović, oni su u saboru imali, kaže, dvije stranke, ujedinjenu koja je paktirala sa Hrvatima i narodnu koja je bila srbofilska. Druge dvije stranke, samostalna i demokratska, na izborima su, kaže, totalno propale. Pa ako je prvo pomenuta stranka kompromitovana, kako neki tvrde, zašto je, kaže, u sastavu Narodnog vijeća mimoiđena drugo pomenuta srbofilska stranka? Iz svega jasno proizilazi, zaključuje Arnautović, da je riječ kompromitovan, majstorski izmišljena i udešena da se izigraju muslimani, jer ih u Narodnom vijeću, kaže on, ima samo pet, dok je pravoslavnih 12, a katolika 8, a usto su katolici pravoslavni i saborski krugova te, citiram, najjačeg političkog kalibra, dok su od muslimana, citat, neznatni i neozbiljni elementi, zatvoren citat, koji nikada pa ni sada nisu igrali vidnu ulogu, niti su ikad mogli dobiti narodno povjerenje. Epilog. Dakle, ko je doista imao narodno povjerenje nakon teških ratnih godina, niko od prvaka nije mogao pouzdano znati, uključujući Arnautovića i zastupnike saborskih stranaka koje je spominjao. One, dakle, ni u ratu, a naročito nakon njega nisu predstavljale kompaktne političke skupine, što se jasno pokazalo u prvim danima nove države. Bivši saborski zastupnici iz reda Ujedinjene muslimanske organizacije održali su krajem decembra 1918. sastanak na kojem je konstatirano da su političke razlike među njima veoma izražene i da niko od njih ne namjerava povesti neku političku akciju među muslimanima. Svoje birače i istomišljenike su uputili da, citiram, svaki radi onako kako misli da će biti od koristi po naš narod, zatvoren citat. To je značilo i njihovo pravo da se nesputani bilo kakvim političkim programom individualno uključe u tekuće političke inicijative koje su vodile formiranju prvih muslimanskih političkih organizacija u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. Nakon novog sastanka u Sarajevu 18. februara 1919. bivši saborski zastupnici Šefkija Gluhić, Suljaga Salihagić, dr. Mustajbeg Mutevelić, Šemsibeg Salibegović i Hasan
Smajlbegović pristupili su prosrpskoj jugoslavenskoj muslimanskoj demokratiji koju je zajedno sa Ahmetbegom Salihbegovićem inicirao bivši Đikićevac Kadija Ibrahim Efendija Sarić, dok se jedino dr. Hamdija Karamehmedović priklonio jugoslavenskoj muslimanskoj organizaciji koju su oformile skupina oko lista Vrijeme na čelu sa Edhemom Ulabdićem i Sakibom Korkutom, te tuzlanska organizacija na čelu sa muftijom Ibrahimom Efendijom Maglajlićem, koji će postati prvi predsjednik IMO, a koji je također bio pripadnik Ujedinjene muslimanske organizacije. Jedna rečenica. Dakle, Arnautovića nije bilo ni u jednoj ni u drugoj organizaciji, očito zbog političkih stavova koje je zastupao tokom rata. On i Bašagić će se pojaviti na izborima za konstituantu 1920. kao čelne ličnosti takozvanih muslimana, radikala i muslimanske narodne stranke, ali će doživjeti potpuni fijasko kao i sve druge muslimanske liste izuzev JMO. 10 godina nakon izbora za Bosansko-Hercegovački sabor, stranka koja je imala zametak u neznatnim i neozbiljnim elementima, kako je Arnautović opisivao Pašiću, dobila je snažan oslonac u muslimanskim narodnim masama, kojeg će vješto čuvati i koristiti u dolazećim godinama kao potporu svojim političko-stranačkim težnjama i interesima. Zahvaljujem. Thank you very much for your careful analysis of the situation that emerged for the Muslim population in Bosnia in the course of the war. I mean, the situation for Bosnian Muslims was never easy and relaxed. Of course, the outbreak of World War I worsened the situation and limited their options. So we are going to come back to Croatia. Dr. Branko Ostajmer from the Croatian Institute for History will talk about the Serbs in Croatia in 1914. Between power and persecution. So please. Zahvaljujem. Poštovane dame i gospodo, ja vas također sve srdačno pozdravljam. Dakle, moja tema se odnosi na Hrvatsku i Slavoniju, odnosno Banjsku Hrvatsku tijekom 1914. godine. Odnosi se na hrvatske Srbe i s tim izlaganjem se ja nadovezujem na neka druga izlaganja koja smo mogli čuti danas, a između ostaloga i na izlaganje kolege Matkovića koji je ponudio preciznu sliku političkih prilika u Hrvatskoj uoči i za vrijeme Prvog svjetskog rata. U Bosni i Hercegovini te u Hrvatskoj vijest o Sarajevskom atentatu bila je dočekana s nešto manje iznenađenja i nevjerice nego što bismo to mogli reći za neke druge krajeve Europe. Naime, prethodno desetljeće u južnoslavenskim zemljama bilo je uvelike obilježeno atentatima, a opću političku sliku jezgrovito je sažeo Ivo Andrić u svojoj dobro poznatoj, premda ne posve točnoj ocjeni, o Hrvatskoj koja čitava nelijepo hrče i u kojoj su jedino pjesnici i atentatori budni. S obzirom na nedvojbenu neomiljenost Franje Ferdinanda među Srbima, s obzirom na karakter njegova posjeta Bosni, te s obzirom na katastrofalno pripremljen svečani posjet Sarajevu, učinjen upravo na Vidovdan, može se reći da kobni ishod posjeta nije bio osobito neočekivan. Već istoga dana u Sarajevu, te brojnim drugim mjestima Bosne i Hercegovine, kao i u mnogim hrvatskim gradovima, izbijaju veliki protusrpski izgredi onih slojeva stanovništva koje je osjećalo lojalnost spram monarhije i kuće Habsburg, a u počinjenom sarajevskom zločinu prepoznavalo odraz težnji za stvaranjem velike Srbije. Za razumijevanje ozračja na području tadašnje Kraljevine Hrvatske i Slavonije,
dakle političko-upravnog područja koje se sastojalo od uže Hrvatske i Slavonije sa Srijemom, bez Istre i Dalmacije, važno je naglasiti nekoliko činjenica. Prije svega, u Hrvatskoj Slavoniji bila je prisutna razmjerno velika srpska manjina koja je činila 24,5% ukupnog stanovništva. Neosporno je da je velik dio hrvatskih Srba osjećao veću naklonost prema Kraljevini Srbiji i dinastiji Karađorđevića negoli prema Austro-Ugarskoj monarhiji i Habsburgovcima, što se naročito osjećalo nakon velikih uspjeha Srbije u Balkanskim ratovima. Nadalje, kod jednoga dijela hrvatskih političara, a o tomu je također govorio kolega Matković, bilo je rašireno uvjerenje da je Franjo Ferdinand sklon Hrvatima, te da bi se od njega, nakon što na prijestolju zamijeni Franju Josipa, moglo očekivati da će se zauzeti za trijalistički preustroj monarhije kojim bi bio oslabljen položaj Mađara, a ojačan položaj Hrvata. Uglavnom, vijest o sarajevskom atentatu pobudila je kod značajnog dijela stanovnika Hrvatske i Slavonije osjećaje straha i srdžbe. Uglavnom je bila riječ o Hrvatima i Nijemcima i u njihovim su očima hrvatski Srbi postali kolektivnim krivcima za sarajevski atentat. U političkom pogledu, Srbe u Hrvatskoj i Slavoniji predstavljala je snažna, dobro organizirana Srpska samostalna stranka. Ona je zajedno sa Hrvatskom samostalnom strankom činila Hrvatsko-srpsku koaliciju, koja je pak u savezu s hrvatskim banom, barunom Ivanom Skerlecom, držala upravu zemlje u svojim rukama. Koalicija imala čvrstu većinu u Hrvatskom saboru, a ta je većina bila ostvarena na saborskim izborima iz 1913. godine. Ti su izbori pak održani nakon što je koalicija postigla sporazum s ugarskim premijerom Ištvanom Tisom, o čemu je također govorio kolega Matković. Precizno govoreći, kompromis s Tisom doveo je koaliciju u blizinu vlasti, a ne na vlast, budući da je vlada bana Skerleca bila činovnička. Koalicija je vlast u Hrvatskoj Slavoniji u punom smislu riječi preuzela tek 1917. kada Skerleca na banskoj dužnosti bude naslijedio Antun Mihalović, a ostala mjesta u vladi budu popunjena od članova koalicije. Naposljetku, naročito je važno još jednom naglasiti da je savez između koalicije i Tise 1913. godine sklopljen uz pristanak pa i poticaj srpske vlade, koja je u tome nalazila jedno od jamstava za sprečavanje rata s Austro-Ugarskom u vrijeme kad je Srbija bila iscrpljena od balkanskih ratova te nespremna za novi rat. Veze Svetozara Pribičevića, vodećega čovjeka Srpske samostalne stranke, i njegove trojice braće Milana, Adama i Valerijana s vojnim i političkim krugovima u Beogradu predstavljale su u to vrijeme javnu tajnu, a isto se odnosilo i na čitavu Srpsku samostalnu stranku, pa i na Hrvatsko-srpsku koaliciju u cjelini. Stoga nije bilo naročito čudno da su hrvatski Srbi nakon sarajevskog atentata, a naročito nakon objave rata do koje je došlo točno mjesec dana nakon atentata, bili optuživani za zločin veleizdaje. Protusrpsko raspoloženje bilo je dodatno poticano od strane određenih političkih krugova, pri čemu se prije svih može spomenuti Hrvatsku stranku prava i njezina prvaka, doktora Ivu Franka, sina ranije spomenutoga doktora Josipa Franka. Nakon što Kraljevina Srbija nije u potpunosti udovoljila ultimatumu Austro-Ugarske monarhije, a prije samoga izbijanja rata, u Hrvatskoj su započela zatvaranja najistaknutijih srpskih političkih predstavnika te drugih srpskih uglednika. Interniranim osobama nije bilo dokazano nikakvo kazneno djelo, ali je bilo procijenjeno da su zbog potvrđene političke nepouzdanosti i utjecaja kojeg su imali na srpsko stanovništvo bili opasni za ratne ciljeve monarhije i javnu sigurnost uopće.
stvarne razmjere progona Srba u Banskoj Hrvatskoj još se uvijek nije nastojalo na ozbiljan i sustavan način utvrditi, pa stoga nisu rijetke ni manipulacije istima, bilo da je riječ o potpunim negiranjima, bilo da je riječ o preuveličavanjima. Tijekom prvih 8 mjeseci rata, do travnja 1915. u Hrvatskoj Slavoniji trajali su prijepori između vojničkih i civilnih vlasti. Naime, vlada baruna Skerleca suprotstavljala se vojnim krugovima te nastojala zaštititi srpske, ali i hrvatske članove hrvatsko-srpske koalicije. U kasnijoj fazi rata Skerlecova je vlada uspijevala postupno i osloboditi pojedine prvake koalicije iz internacije ili ih osloboditi vojne službe. O takvim zaslugama Skerleca i njegove vlade svjedoče izvješća zagrebačkih vojnih vlasti koje su se redovito žalile na neučinkovitost hrvatskih civilnih vlasti u obračunu s onim što su oni zvali velikosrpskom propagandom. Zapovjednik zagrebačkog 13. korpusa, koji je obuhvaćao čitavo područje Hrvatske i Slavonije te područje grada Rijeke, bio je od kolovoza 1914. do ožujka 1915. pod maršal Eugen von Scheure. On nije imao nikakvih dvojbi oko političkog raspoloženja hrvatsko-srpske koalicije i njezine većine u Hrvatskom saboru. Dok je koalicija vodila izrazito oportunističku politiku, želeći prije svega održati na okupu Hrvatski sabor i svoju većinu u njemu, te na taj način barem donekle kontrolirati tijek političkih procesa u zemlji, von Scheure se zalagao za raspuštanje sabora. On nije imao povjerenja ni u bana Skerleca, dobro uočavajući njegovu blisku povezanost s koalicijom, pa je također predlagao i promjenu na Banskoj stolici. Međutim, sve njegove inicijative nisu se mogle ostvariti stoga što nije imao podršku Budimpešte, a prije svega ministra predsjednika Ištvana Tise, koji se i nakon izbijanja rata zaštitnički držao prema Skerlecu i koaliciji. Dobro je poznata jedna von Scheureva ocjena iz izvješća s početka studenoga 1914. godine. Citiram. Izdajstvo se širi do dubine ove zemlje. Ono je uzrokovalo smrt tisuća naših oficira i vjernih vojnika koji imaju da se boje izdaje s desna i s lijeva, iz krošnjih stabala, iz kućnih prozora. Završen citat. U jednom u drugom izvješću Zagrebačkog vojnog zapovjedništva, upućenog generalštabu i ministarstvu rata u Beč u rujnu 1915. godine, navodi se kako je od početka rata bio slab rad hrvatskih civilnih vlasti, da su sudovi izricali ili vrlo blage ili oslobađajuće presude, da je režim štitio hrvatsko-srpsku koaliciju od progona, odnosno da su kazneni progoni protiv nekih političara koalicije obustavljeni, a kod nekih da se postupci otežu i zavlače. I prvak bosansko-hercegovačkih Srba, spominjani Danilo Dimović, je također nakon rata u jednom svom tekstu pohvalnim riječima opisao držanje Skerlecove vlade i Zagrepčana uopće, ističući da zbog svoje uloge tijekom svjetskog rata grad Zagreb zaslužuje da u njemu bude smješten Vrhovni sud novostvorene jugoslavenske države. Citiram. Dimović kaže, Zagreb je to potpuno i zaslužio svojim dosadašnjim kulturnim radom, a osobito držanjem za vrijeme svjetskog rata. Nigdje nije naš narodni čovjek u vrijeme ratnog besa bio tako zaklonjen, zaštićen i sačuvan kao u Zagrebu, pa čak i onda kada je podrivao temelje bivše Austro-Ugarske monarhije. Jedan od prvih uhićenih hrvatskih Srba bio je već spominjani vođa Srpske samostalne stranke, a ujedno i najsnažnija politička figura hrvatsko-srpske koalicije Svetozar Pribičević. Pribičević je bio potican da pobjegne iz zemlje, Skerlecova vlada mu je već bila osigurala i putovnicu, no on je to odbijao
smatrajući da u takvom teškom trenutku treba ostati u zemlji i boriti se za zaštitu i Hrvata i Srba koji su bili pristaše hrvatsko-srpske koalicije. Dan uoči objave rata, Pribičević je bio uhićen i odveden u Budimpeštu. Odležao je 4 mjeseca u vojnom zatvoru, te je proveo 3 godine u internaciji u Budimpešti. No te godine njegova života uglavnom su obavijene maglom. Prema jednom drugom istaknutom protagonistu tadašnjih zbivanja, hrvatskom političaru Vinku Kriškoviću, Pribičević je u prosincu 1914. citiram, trebao kao pseto crknuti u vojničkoj tamnici budimpeštanskoj, završen citat, no život mu je sačuvan zahvaljujući utjecaju hrvatske vlade i mađarskog ministra predsjednika Tise. Prema već spominjanom Danilu Dimoviću, Tisa je svoj stav prema vođi Srpske samostalne stranke obrazlagao sljedećim riječima, citiram, ja sam duboko uvjeren da je Pribičević radio na propasti monarhije. Ja nemam nikakvih direktnih dokaza i neću skandalozni politički proces. Uostalom, Pribičević je po našim zakonima kriv, ali pred Bogom ne. Do kasnoga ljeta 1914. godine protusrpsko raspoloženje je uvelike jenjalo. No tada se ponovno rasplamsalo zbog prodora srpske vojske na prostor Srijema te zbog držanja srpskog stanovništva u Srijemu u to vrijeme. Srpska je vojska poduzela ofenzivu kako bi vezivala austro-ugarske snage za srpsko bojište te tako olakšala položaj svojim saveznicima Francuskoj i Rusiji. Srpski vojni uspjeh bio je kratkotrajan, a nakon povlačenja srpske vojske pod udarom su se našli srijemski Srbi koji su gotovo bez iznimke s nesputanim oduševljenjem dočekali srpske postrojbe. Kao ilustrativan primjer osude s kojom je hrvatski tisak dočekao nelojalno držanje srijemskih Srba, navodim pisanje osječkog lista Hrvatska obrana, koja se ranije u lipnju i srpnju nije odlikovala oštrom protusrpskom retorikom, te je štoviše uzimala u zaštitu pojedine Srbe koji su bili na meti kritika. Nakon istjerivanja srpske vojske iz Srijema, hrvatska obrana bila je mnogo manje suzdržana. Citiram. Žalost je i sramota što smo pred kratko vrijeme doživjeli u istočnom dijelu hrvatske zemlje, u kićenom, danas krvavom Srijemu. Stavili su se ljudi izvan zakona, počinili najružniji i najsramotniji zločin, počinili izdaju domovine i zakon se okrenuo protiv njih. Naspram izdajnika domovine ne zna zakon milosrđa, ne zna ga vojska, ne znaju ga ni oblasti ni narod. Oni ih nesmiljeno trijebe kao škodljive elemente. Stižu ih najsramotnije kazne. Kuće veće sramote već kada se sveštena lica i učitelji i učiteljice naroda konopcem moraju ukidati sa lica zemlje. Kuće veće žalosti nego kada se u jednoj zemlji, u jednom narodu mogu naći takva lica pa kad se takvi neprijatelji domovine još mogu naći u tolikom broju. Zajedno sa srpskom vojskom u Srbiju se povukao i velik dio srpskog civilnog stanovništva, a među njima i znatan dio srpske društvene elite u Srijemu. Oni koji su ostali postali su žrtvama oštre odmazde, uključujući i strijeljanja i vješanja. Naposljetku je krajem listopada srpsko stanovništvo Srijema bilo pozvano da se u roku od 24 sata pripremi za odlazak u internaciju u zapadne krajeve Hrvatske. Veliki internacijski logori bili su otvoreni u Osijeku, Pleternici, Žljebiću kod Koprivnice, Samoboru, Varaždinu i Turnju kod Karlovca. Osim pojedinačnih slučajeva kada su ove internirane osobe bile puštene i ranije, internirano stanovništvo vratilo se svojim domovima tek 1916. godine
nakon što je Srbija bila vojno pokorena i nakon što je ratna linija bila odbačena daleko od Srijema. Evo, ja mislim da mi je vrijeme isteklo, pa bih ja ovdje završio i srdačno vam zahvaljujem na pozornosti. Many thanks also to you and for your highly interesting paper. Yeah, Croatian Serbs between power and persecution. Power means being in power and in the coalition government, and persecution, being accused of being co-responsible for the assassination in Sarajevo. Yeah, also a very delicate situation for the Serbs in Croatia, but sandwiched, so to say, between Zagreb and Belgrade, the situation for them turned out to its best, which was not the case for every group and for the politics of the various actors in Croatia and in Bosnia. So I think we have a very broad tableau of input, of perspectives, and I think there is a lot to be discussed in addition. And so, who will start? Yes, Karl. Microphone. Wait a second. Just a second. So we have still half of an hour for discussion. Should be enough. So it's interesting, this political biography of Arnautovic. I know this source you mentioned from 1917, when he's practically an enemy of the Yugoslav idea or so. But on the other hand, I know him from the beginning of the century, before around 1906 or so, where he was close to the group of Musavat, and when in the German-Austrian perspective, he was already suspicious of pro-Belgrade maybe and so on, or Turkish-Serbian coalition or whatever. So even though I must say, if you study the sources, then you see picture from outside, and what really people said is then still something different. But if I take him as an example, the question is also about the situation in Bosnia, but also in Croatia, how we should understand finally this moment of coalition after 1903. Is this really proto-Yugoslav, as the Germans feared, as Yugoslav state historiography later suggested, or was it really more a coalition in a certain situation for some limited goals? So this would be my question to both. Okay, so since the majority of the public actually speak I will say in my Bosnian language, yeah. Right. Dakle, kolega je potpuno u pravu kada spominje šerifa Arnautovića i njegovo, dakle, ranije gledište, odnosno njegove ranije političke stavove, koji su potpuno bili različiti u odnosu na stajališta koja je on iznosio u Prvom svjetskom ratu, ali ne samo u Prvom svjetskom ratu, već i stajališta koja on faktički iznosi većim dijelom saborskog djelovanja. Dakle, većim dijelom... Je li sve u redu? Čujemo li se? Ja sam mislio da jedan važna... Važno spomenuo su bili Balkanske ratove. Da to je možda tamo... Ne. Dakle, prijelom kod šerifa Arnautovića se desio 1909. godine. Dakle, odlazak Dimovićeve deputacije kod Borjana 5. maja 1909. godine
je doveo do jedne potpune konsternacije kod Arnautovića, jer je on smatrao da ipak postoje izgledi da se razvije jedna zajednička muslimanska i srpska protuaustrijska politika i nakon aneksije. Međutim, taj iznenadni odlazak u Beč je on shvatio kao neku vrstu izdajstva. Tako da je faktički on od tog vremena počeo da gura cijelu tu tadašnju muslimansku politiku u pravcu isto tako te jedne vrste nagodbenjaštva sa austrijskim vlastima, što je naravno bilo skopčano i sa najosjetljivijim pitanjem tog vremena, a to je agrarno pitanje. Dakle, Arnautović, koji je bio neformalni vođa muslimana tog vremena, on je smatrao da će se lomiti koplja oko agrarnog pitanja i da muslimani neće moći bez jedne vrste potpore, prije svega austrijske, odnosno austrougarske vlade, vlasti, to pitanje riješiti pozitivno u svoju korist. Dakle, to je 1909. godina, dotad je Arnautović bio protagonist politike radikalne, oštre kritike austrougarske, i on je napisao jedan pod pseudonimom Ehli Islam, napisao jednu brošuru koja je nazvana Bezakonje austrijske uprave u Bosni, a zapravo u Novosadskoj zastavi čitav jedan niz njegovih članaka je izlazio. Smijenjen je bio kao sekretar muslimanske kirajetane u Mostaru u sklopu Džabićevog, jer je on bio Džabićeva desna ruka faktički u sklopu autonomnog pokreta. I bilo je zaista potpuno nejasno mnogima taj njegov radikalni obrat koji se desio 1909. No on je imao dakle svoje razloge i otad faktički on samo artikulira tu politiku koju su prihvatili i svi drugi prvaci muslimanske narodne organizacije, dakle cijeli Begovat na liniji podrške austro-ugarskim vlastima, a sa osnovnim ciljem da se pozitivno riješi dakle agrarno pitanje u smislu fakultativnog otkupa i sprečavanja nauma, prvobitni nauma, premda je srpska politika na neki način reterirala od tog obligatnog ili otkupa kroz onaj čuveni Lex Stojanović. Međutim, i ta Lex Stojanović i drugi projekti su isključivo tumačeni kao put koji treba da dovede do obligatnog otkupa kmetova, što je opet smatrano, tako reći, nekakvom podlogom za propast muslimana u Bosni i Hercegovini. To je, dakle, vi ste dobro to primijetili i može se samo još dodati jedan detalj, da je, dakle, te vratolomije, političke vratolomije tog vremena su možda kroz primjer Arnautovića najbolje oslikane, napose u kontekstu isto tako njegove izražene prosrpske politike koju je on vodio nakon ujedinjenja 1918. kroz tu nezavisnu listu muslimana radikala. To je zapravo bila muslimanska nezavisna lista, nije se zvala radikalna, premda je on pod pokroviteljstvom radikala bio na čelu te liste. I činjenica, recimo, koja se zanemaruje, da u 6. januarskoj diktaturi je Arnautović 10 godina nakon što je dao ostavku na mjesto vakufskog direktora u diktaturi 1930. je ponovo biran za vakufskog direktora. Recimo, jedan zanimljiv podatak, to je na neki način bio, evo, i neka vrsta priznanja za tu jednu njegovu prosrpsku političku usmjerenost nakon ujedinjenja 1918. Toliko bi. Smijem ja. Bilo ovo pitanje o protojugoslavenstvu koaliciji, samo bih prije toga još nešto dodao, što je rekao kolega Adnan. Dakle, cijeli niz je biografija koja svjedoči o brojnim osobnim evolucijama, da ne kažem revolucijama. Spomenuti Arnautović, koliko je meni poznato, je na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće otvoreno podržavao tu ideologiju stranke prava koja je simbol nekakvog integralnog hrvatskog nacionalizma. S njime zajedno bio i Osman Nuri Hadžić, pa kad se prate njihove životne...
kratka faza, ali ju bilježimo. Dakle, ali to nije riječ samo, ajde sad da ne apostrofiram muslimane i kod Hrvata, pa pretpostavljam i u srpskoj komponenti. Dakle, upravo ta kompliciranost položaja, stalno raspravljanje o tom južnoslavenskom pitanju, šta je aktualno, šta ne, služi njihovim transferima, a u konačnici njihovom rješenju izgleda da najviše pridonose stvarna stanja, dakle te promjene unutar monarhije, kasnije u Jugoslaviji. Jer oni koji su bili na početku Jugoslavije, dakle od 18. jugointegralisti, mnogi od njih su se kasnije sa državnom krizom odrekli tog integralizma i vratili su se možda nekakvim prvotnim situacijama, proput, ne znam, Tresić-Pavičića, koja je u hrvatskom slučaju možda takav radikalan primjer koji je počeo pisati korijenskim pravopisom i tako slično. Na neki način može se tu vezati ovo vaše pitanje o hrvatsko-srpskoj koaliciji koja je proizvod politike novoga kursa, jednog rezolucije naškog pokreta 906. godine, koja po svom programu doista može se smatrati u ideološkom smislu primjerom tim prvim korakom ka nekakvom jugoslavenstvu, jer u ideološkom smislu ona se temelji na ideologiji narodnog jedinstva. Dakle, iz moje kuta gledanja, kad pratim tu političku scenu, onda imamo sukob dvaju ideja. Narodnog jedinstva kojim se pomiruju narodi ili kolektiviteti sa različitim tradicijama, kulturama, vjeroispovijestima i onih koji se pozivaju, kao što sam naveo primjer nekih u hrvatskoj politici na hrvatsko državno pravo. Ali opet, kad promatramo sudbine pojedinaca, onda vidimo da je riječ o određenim prilagodbama, tim više što je tu vrlo komplicirana situacija. Hrvatsko-srpska koalicija je koalicija više stranaka, od socijaldemokrata, srpskih radikala, srpskih samostalaca, liberala, hrvatskih, ovih, onih. Tako da je to dosta složena priča. I kao što su svi govornici na ovim panelima govorili, potrebna je ta možda i mikrorazina da se kroz te biografije u duljem vremenu istakne kakav je bio njihov konkretan razvoj. Hvala. Nadovezao se na dakle, odgovor kolege Jahića. Naime, prekid suradnje Šerif Arnautovića i Danila Dimovića, koji traje dakle, do 909. i prekida se nakon Dimovićeva odlaska u Beč, u stvari nije nerazumljiv. Naime, suradnja je bila praktički uvjetovana onim što je spomenuo kolega Jahić, borbom za vjersko-prosvjetnu, odnosno vakufsko-mearsku autonomiju, gdje oba pokreta surađuju politički. Kad je taj cilj postignut, kod srpskih političara više ne postoji realan, praktičan interes za suradnjom i oni koji se nisu izjašnjavali, oni se nisu do 909. izjašnjavali o obligatnom otkupu, nakon toga su protiv. Da kako prekida se suradnja, kad je postignut cilj, kad su oba projekta uspjela, dakle postignuta je vakufsko-mearijska autonomija, srpska vjersko-prosvjetna autonomija, koja je značila puno, mislim, u nekom materijalnom smislu, jer su to golemi fondovi bili, tako da je nadbiskup Štadler nastojao i za katoličku crkvu postići autonomiju. Međutim, ministar Burjan mu odgovara jednom memorandumu da je to nemoguće, jer autonomni statuti uključuju ulogu laika u životu crkve, koja postoji kod pravoslavaca, da kako na određen način kod muslimana u katoličkoj crkvi, ona je kanonskim pravom onemogućena. I tako da je tu u stvari katolička crkva bila zakinuta jer nije uspjela u tome, ali to je dakle bilo uvjetovano odredbama kanonskog prava koji su priječili dakle ulogu laika aktivnu u životu crkve, u ustroju crkve, njezinu djelovanju. Dakle, praktični razlozi su bili te suradnje, kad je onaj praktični interes koji ja smatram da u politici uvijek određuje vrijeme svih savezništava uvjetovani su interesima, kad je to 909. prestalo, Srbi da kako napuštaju, mijenjaju dakle, politiku, protive se dakle, obligatnom otkupu i to je dakle konsterniralo Šerif Arnautovića i
i uvjetovalo i njegov politički obrat u onom smislu o kojem je govorio kolega Adnan Jahić. Evo to. Možda samo detalj jedan. Kolega Grijak je u pravu, možda samo da se istakne da ipak i pored te pragmatične, da kažem, veoma važne dimenzije, postojala jedna orijentacija unutar srpske politike u Bosni i Hercegovini za vrijeme Austro-Ugarske, koja je kasnije insistirala na tim dobrim odnosima muslimanske i srpske komponente. Dakle, ova linija oko Jeftanovića, linija oko srpske riječi, ona je bila zainteresirana koliko je moguće da se ti odnosi popravljaju za razliku od nešto radikalnijih usmjerenja, prije svega dakle narodovaca i kočićevaca oko otadžbine, a što se vidljivo primijetilo, dakle došlo do izražaja za vrijeme dakle onog doseljavanja, za vrijeme nakon prvog Balkanskog rata, dakle gdje je ta srpska politika oko srpske riječi ipak vodila računa u sklopu ukupne, da kažem, politike pridobijanja muslimana da se ti odnosi ne zatežu koliko je to moguće. Na koncu želim reći da su izvori ovdje kontroverzni, znate, kad se čitaju, recimo kad se čita Husega Čišć, kako je on opisivao te odnose u Saboru, 910. 911. s jedne strane, kad se čita Nikola Stojanović, kad se čitaju napisi u samoupravi, recimo i ovim drugim listovima koji su izlazili, čini se, je li, da je jedna i druga strana na neki način zatezala te odnose, a nije isključeno, dakle, da su opet sa druge strane jedni i drugi bili zainteresirani da se to popegla ako može, je li. Tako da, mislim, ja se slažem, ali taj pragmatični kontekst smatram da ne bi trebalo apsolutizirati, jer na koncu nije bilo sve jedno, ili ni ranije dok su trajali autonomni pokreti, nije bilo sve jedno ukupnoj, dakle, srpskoj politici na Balkanu, hoće li muslimani biti za srpsku nacionalnu ideju i općenito, dakle, za srpski pokret i za ujedinjenje, ili će biti protiv, jeli? Dakle, nisu baš bili, tako reći, ravnodušni, jeli, prema tome, toliko. So thank you for your responses. We have more questions from the auditory. The next question comes from Natasha Mišković. Please pass the micro to her. Thank you. Thank you. I have a general remark and a question to Branko Ostajmer. And the general remark would be, if listening to all these very detailed reports from the several parts of Austro-Hungarian Empire, it could be useful to use a term which is introduced in global history, which is communalism. And I find it very useful to study small communities or larger communities within a larger empire, and it makes it more. I find it a useful instrument to look at it and to get a little bit away from the notion of looking at it from a Yugoslav perspective. So, overthinking of the narod or the national unity. So I would suggest you think of this term of communalism. It might be translated into Zajednica možda in Serbo-Croatian language or Bekaj's language. The questions I have to Branko Ostajmer is, I find your research highly interesting, and I would like to ask you, I presume you have done a little bit larger research for a PhD research or so, and I would love to hear a little bit more about what you have done in the scope of this research as a whole. And my second question would be, if you could, already also have looked at the other parts inhabited by Serbs in the Austro-Hungarian Empire, namely Dalmatia and also Bosnia. Thank you. Zahvaljujem. Što se tiče komunalizma, ili mogli bismo to prevesti sa zajednica ili u tom smislu, pa mislim da je ova tema kojom sam se ja bavio upravo pogodna
za takva istraživanja i mislim da je da bismo mnogo jasniju sliku dobili ako naše fokus spustimo na najnižu razinu. Upravo ova tema nudi nekoliko zanimljivih slučajeva manjih gradskih sredina u kojima su zapravo i bili najoštriji antisrpski izgredi. U prvom redu je riječ o 29. i 30. srpnju nakon objave rata. To su, na primjer, Slavonski Brod i Đakovo. Đakovo je osobno meni vrlo dobro poznato kao moj rodni grad i zapravo na neki način poznajem i biografije i ovih brijača i trgovaca koji su bili uključeni u te izgrede. Ova tema može se i trebala bi se promatrati na tri razine. Prije svega, kako se postavljaju hrvatske vlasti, zemaljska vlada u Zagrebu i njezini ogranci, kako se drže hrvatske političke stranke i njihovi listovi, kako pišu. I treća razina je ono što je vjerojatno i najteže istraživati, kakvo je držanje i razmišljanje širih slojeva stanovništva, običnoga čovjeka i tko zaista sudjeluje u tim povorkama koje idu ulicama, viču protiv Srba, izražavaju sućut za pokojnim nadvojvodom i uglavnom razbijaju prozore na srpskim kućama i razbijaju srpske radnje. Moj doktorat je bila jedna druga tema koja je bavila se krajem 19. stoljeća. Ovo je nešto što se bavim zadnjih godinu i dvije. Počeo sam od prostora Slavonije i činilo mi se vrlo zanimljivo i apsolutno zanemareno do sada. A postoje, nažalost, kako sam spomenuo, i manipulacije i iskrivljavanja i s jedne i s druge strane. S jedne strane, ovo je nešto za osudu i dio stanovništva je svakako pokazao svoje ružno lice. To treba reći i treba istaknuti pisanje hrvatskog tiska kakav sam ja primjer donio u slučaju hrvatske obrane. S druge strane, imamo termin, govori se o antisrpskim pogromima. Ja sumnjam da li je pogrom ispravan termin kada govorimo o ovim događajima, jer doista ako gledate stvarne dimenzije, potrebna su još dodatna istraživanja, ali to su izgredi koji traju 2 do 3 dana. Nije upitno držanje hrvatskih vlasti. Imate stotine brzojava sačuvanih koje idu na razinu kotarskih predstojnika i velikih župana i gdje se izričito traži poduzeti sve mjere da se zaštiti imovina svih građana. Sa opaskom na kraju, za provođenje ovih mjera vas činim osobno odgovornima. Uključuju se državno odvjetništvo i praktički istoga dana guše se svi ti nemiri. Kažem, ovo je početak istraživanja, da se nastaviti dalje. Spomenuo sam dakle ove manipulacije, s druge strane smatram da pogrom nije adekvatna riječ, trebalo bi govoriti o izgredima i neredima. I nije također, držim ispravno ako govorimo o ubojstvima pravoslavnih svećenika i sličnim pojavama, toga, barem na temelju mog uvida u arhivsko gradivo u Hrvatskoj, nije bilo i nije bilo ni jedne ljudske žrtve. Što se tiče usporedbe, držim da bi sjajna tema bila usporediti događanja u Srijemu sa događanjima u Galiciji, na primjer, i usporediti naravno prostor Hrvatske i Slavonije s prostorom Dalmacije, pa i Bosne i Hercegovine. Na ovoj konferenciji smo čuli dosta i o Bosni i Hercegovini. Kolegica Jelaska Marijan je danas držala dobro izlaganje o situaciji u Dalmaciji koja ima sličnosti, ali ima i mnogo razlika u odnosu na prostor slušalice. Mnogo je tu razlika, pogotovo u Dalmaciji su od Iva Vojnovića i drugih književnika veći je udio Hrvata koji su bili predmetom internacije, uhićenja, ali ono što sam ja ovdje zbog ograničenja vremena propustio spomenuti,
Bitno je istaknuti da i u Hrvatskoj i Slavoniji nisu na udaru samo Srbi. Predmetom progona su bili i hrvatski članovi hrvatsko-srpske koalicije i istaknuti politički članovi poput Živana Bertića, Đure Šurmina, Ivana Ribara. Oni su bili ili internirani ili potjerani, unovačeni i poslani na bojište. Premda su bili saborski zastupnici, neki su od njih bili i ranjeni i tako dalje. Ukidani su srpski listovi, ali su isto tako ukidani bili odmah početkom rata i hrvatski listovi koji su zastupali stajališta hrvatsko-srpske koalicije. Evo, malo sam odužio, ali nadam se da ste zadovoljni odgovorom. So the last two questions, the yes, first please. Question. Moje pitanje je u stvari o mađarskoj strani. Nažalost je tako da ima druga soba gdje se imamo mađarske politike, ali meni nije potpuno jasno šta je u stvari bio reakcija grofa Tisa na ove pristupke, na primjer ova delegacija o tripartizam u vezi sa mađarskom. I također pitan je da li je bilo politika Tise da bi bio više korisno za Mađare da imaš jedan sabor u Sarajevu i jedan sabor u Zagrebu i da se ne formira zajedničku slavonski deo Mađarske na taj način. Šta je u stvari bilo svoje namere? Je li to jasno? Thank you. Can you pass the micro to here? Kopenhagen. Mislim, mogu ja odgovoriti na ovo pitanje? Ili ćete vi postaviti još? Možda. Vi kolekte te last questions. Dobro, pa ćemo vidjeti, dobro, u redu. Slobodan Šoja, istoričar diplomata iz Sarajeva. Imao sam nekoliko pitanja, vidjeli smo pri kraju. Pa ću samo jedno pitanje, pošto se malo govori o Franji Ferdinandu, znamo da njegovu ideju o trijalizmu. Mene samo zanima da li ima nekih novih istraživanja vezano za to da je trijalizam, taj čuveni, iza 905. godine još bio živ ili je otprilike tada negdje i umro. Hvala. Thank you. Evo, odgovorio bih na pitanje o Tisi. Dakle, što se tiče ovog memoranduma o kojem sam govorio, iz 1918. on u stvari predstavlja jednu konstantnu mađarske politike, jer je Mađarska na temelju ugarskog povijesnog i državnog prava i povijesnog naziva Rama polagala pravo, tražila da se Bosna i Hercegovina kao zemlja krune Svetog Stjepana pripoji Mađarskoj kao korpus separatum, slično kao Rijeka, a slično je tražila za Dalmaciju. 25. listopada 1915. godine, kao ministar predsjednik Ištvan Tisa izlaže elaborat na sjednici ugarske vlade sa tim zahtjevom da se, dakle, Bosna i Hercegovina hitno pripoji Ugarskoj carskom proklamacijom, dakle, ako to bi se, po tome bi se poslije odlučivalo, kao korpus separatum i Dalmacija, s obrazloženjem da bi to pridonijelo smanjenju južnoslavenske opasnosti. Da, kako to je bilo besmisleno, jer bi to tek potaknulo eskalaciju, dakle, južnoslavenskog pokreta na prostoru monarhije. Dakle, isto tako, na toj sjednici predlaže se da se osvojena područja Poljske, takozvana Kongresna Poljska, vrati Rusiju u zamjeni za častan mir, umjesto da pripadne Austriji. Držim da ovaj elaborat u stvari bio izazov Austrije. Grof Ištvan Tisa morao biti svjestan da ako zbog ničega, onda zbog njemačkog saveznika vraćanja osvojenih područja ne bi došlo uopće u obzir. U stvari, i da kako sad se ponovno nadovezuje na memorandum s kraja 1918. kada kao zajednički ministar financija dolazi u Sarajevo, gdje mu Jeftanović otvoreno govori da, i, dakle, potpisnici su neki Hrvati i Muslimani, da pripojenje Ugarskoj ne dolazi u obzir, već samo južnoslavenska opcija. A na tomu Ivo Pilar u susretu zasadno govori da u stvari
su Mađari svojom politikom podilaženja s Srbima u stvari doveli do, do takvih rezultata u biti, jer da je bilo vremena za neku opciju dualističkog preustroja u sklopu koje bi, ga, bi se Bosna i Hercegovina u sklopu zemalja krune Svetog Stjepana, u sklopu dualističkog rješenja povezivanja Hrvatske i Ugarske, dakle, inkorporirala, dakle, i na taj način bi i Hrvatska i Ugarska, u to u pravnom smislu bi bio neki kondomini, upravljala Bosnom i Hercegovinom. A sam cilj tih zahtjeva, memorandum elaborata iz 1915. u stvari je bio drugi. Nije se, to se nije nikako moglo ostvariti. Cilj je bio na neki način prisiliti Austriju na postizanje punog reciprociteta u odnosima Austrije-Ugarske, posebno u domeni zajedničkih poslova, a posebice u domeni vojnih poslova, jer se tražilo samostaljenje Ugarske vojske. Evo, to bi bio odgovor. Who will you will respond to the last question? Thank you. Da se podsjetimo, Franjo Ferdinand i značaj njegove ideje o trijalizmu. Da li je zaista postojala? Pa ideja trijalizma postojala je prije Franje Ferdinanda i ona je cirkulirala, dakle, kod prestolonasljednika Rudolfa postoje nacrti o mogućnosti trijalističke reforme. Zatim imamo to razdoblje Franje Ferdinanda, ali mislim da je sad i ovaj francuski povjesničar, ne znam koliko ste upoznati, Bled isto tako pisao o tome. Činjenica je da je to bila vrlo aktualna tema koja je po mom sudu lansirana upravo iz Beča kao jedno sredstvo pritiska. Neminovno je da se govorilo o tome. Nije to bilo samo pitanje trijalizma, nego i federalizma. Imamo i onaj plan Aurela Popovićija. Dakle, čitav spektar koji nagovještava neke promjene. Samo do njih nije došlo. Znalo se da Franjo Josip je konzervativan, da on ne dira u dualistički ustroj. Znamo i da Karlo ide u federalizaciju kada je već monarhija propala. Mi doista ne znamo šta bi napravio Ferdinand. Znamo da on imao ono što bismo rekli vladu shadow cabinet i da je imao korespondente iz različitih dijelova monarhije, Hrvate, Rumunje, Čehe, mislim čak i neke druge ljude, a znakovito je da nema Srba, da nema, osim, mislim, Dimovića koji je imao neki kontakt, Talijana, što nam ukazuje na srž tog problema. Dakle, s jedne strane, ta ideja je aktualna, o njoj se jako puno raspravlja, izlazili su listovi, recimo u Trstu, Trijas, puno se energije o njoj piše. Da li je ona imala potencijal da se u stvarnosti ostvari, ne znam. Ja znam samo za veći dio hrvatskih povjesničara koji isto smatraju da je to bilo sredstvo pritiska i da nije bila realnost. S tim da još i za vrijeme Prvog svjetskog rata postoji članak jednog poljskog povjesničara koji je objavljen, govori se o trijalizmu, ali u smislu austro-poljskog rješenja, kako je dio Poljske bio i zauzet od austro-ugarske vojske, kako je Galicija imala tu poljsku podlogu jednim dijelom, tu se govorili o tom trijalizmu. Jer se u stvari želi se naglasiti da taj trijalizam nema mogućnosti za uspjeh, jer parcijalno rješava nacionalni problem. Hvala. Thank you for study. So we've reached the end of our session. Time to say thank you. Thank you to our speakers. Thank you to you, the auditory, and special thanks to our interpreters who had probably the hardest job this afternoon.